Kao desert za vaš sutrašnji meni predlažemo vam da pripremite nepečenu tortu od banana. Za pripremu ovog deserta potrebne su vam sljedeće namirnice. 250 grama maslaca, 250 grama šećera u prahu, 300 grama mljevenih oraha, 300 grama keksa Petit Beurre, 1 kg i 300 grama banana, 300 ml slatkog vrhnja. Potrebno vrijeme za pripremu ovog deserta je oko 30 minuta. U posudu za miješanje stavimo maslac. Dodamo šećer u prahu. Miješamo mikserom dok maslac ne postane pjenast. Banane ogulimo narežemo na male komade i dodamo u posudu za miješanje. Izmiješamo. Sadržaj iz posude za miješanje prebacimo u veću posudu. Dodamo mljevene orahe. Promiješamo. Na radnoj površini valjkom za tijesto izdrobimo kekse. Izdrobljeni keks dodamo u posudu. Miješamo dok se smjesa ne ujednači. Zatim stavimo smjesu na podlogu za tortu. Oblikujemo pravokutnu tortu. Slatko vrhnje stavimo u posudu za miješanje. Miješamo mikserom, dok šlag ne dobije potrebnu čvrstoću. Šlagom punimo kuharsku špricu i ukrasimo gornju površinu torte. Dekoriramo grožđicama i čokoladnom rižom. Nepečenu tortu od banana izrežemo na komade. Tri komada stavimo na tanjur za serviranje. Uz ovaj desert predlažemo kvalitetno suho bijelo vino, napravljeno od sorte Chardonnay, voćne arome, slatkastog okusa. Služi se rashlađeno na temperaturi od 10 do 12 stupnjeva. Kao odličan završetak ukusnog obroka, predlažemo šalicu crne kave. Dobar tek!